Lijep vam pozdrav, dragi gledatelji, i dobrodošli u prvo ovo tjedno izdanje emisije Tu oko nas. I danas vam donosimo mnogo toga zanimljivog. Ostanite s nama u sljedećih 50 minuta. Evo što vam to i donosimo. Vinkovci dobivaju prvi kafić u Hrvatskoj u kojem će raditi osobe s Downovim sindromom. Kampanja Bubamaraca uspjela, no oni nestaju, idu i korak dalje. Goran Milić, dugogodišnji novinar i urednik, autor preko 120 dokumentarnih i putopisnih emisija, iskustva iz bogate karijere podijelio s nama. Vufis je sve bliže, u šarolikom programu festivala niti ove godine neće izostati pjesme, plesa, smijeha i veselja. Upaljena druga adventska svijeća u središtu Vinkovaca. Čuli ste naše današnje teme, ostanite uz emisiju Tu oko nas. Ali prije ćemo kao i uvijek pogledati najnovije vijesti. Dobar dan, pratite druge današnje vijesti. Sindikati javnih službi nisu pristali na najnoviju ponudu vlade, koja im je umjesto povišice od 6% ponudila 2% povećanje od 1. siječnja te još 2% od 1. prosinca. Osim toga, vlada je predložila da se dug od 100 milijuna kuna za ovu godinu isplati u dvije rate u sljedeće dvije godine. Sindikati su predstavili svoje rješenje problema, povećanje osnovice od 1. siječnja 2017. za 6% i povratak duga prosječno 6% mjesečno za 2016. godinu. Osim toga, sindikati su, kažu, spremni i na pomicanje rokova. Prema projekciji proračuna za iduću godinu, vlada nije predvidjela novac za povećanje plaća javnim i državnim službenicima. Prijedlog proračuna ministar financija Zdravko Marić predstavit će sutra na sjednici vlade. Sad još imamo raspravu i na užem kabinetu i vidjet ćemo da li ćemo još nešto morati dorađivati. Sutra na sjednici vlade bit će prijedlog proračuna, izjavio je kratko ministar financija. O detaljima pregovora vlade sa sindikatima nije želio govoriti. Predstavnici Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje danas su boravili u Vukovaru, točnije u osnovnoj školi Dragutina Tadijanovića. Povod, donacija vrijednih institutskih izdanja posvećenih hrvatskom jeziku, vukovarskim osnovnim i srednjim školama. Prigodnom programu nazočili su uz domaćine predstavnici svih vukovarskih škola te predstavnici grada Vukovara. Prvi školski pravopis hrvatskog jezika, početno pisanje na hrvatskom jeziku, 555 jezičnih savjeta, hrvatski pravopis, Hrvatski na maturi sa zadacima za vježbu i školski rječnik hrvatskog jezika. Izdanje su to Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje, za koja su od sada bogatije vukovarske škole. Mi se prije svega zahvaljujemo i pozdravljamo za ovu donaciju Institutu za hrvatski jezik i jezikoslovlje, koje nam je upriličilo donaciju ovih vrijednih knjiga za osnovne i srednje škole, i one će nam u biti jako puno pomoći jer su doista vrijedne i obogatit će našu građu u knjižnici, samim time i poslužit će našim 360 učenika koliko imamo. Mislim da nekakav poseban povod za ovako što, za ovako jedan mali prilog nas u institutu zapravo nije ni potreban. Doista mislim da Vukovar i vukovarska djeca zaslužuju ne samo to, daleko više zaslužuju, a mi smo dali jedan svoj mali prilog. Nadam se da će i to potaknuti, ako ništa drugo, i neke druge da se odvaže na sličan način. Biciklisti Vinkovačkog Sokola nastupili su u trećem kolu Međunarodnog kupa Srbije u ciklokrosu u okolici Šida, organizirao ga biciklistički klub Jednota. Od osmorice predstavnika Vinkovačkog kluba najuspješniji je bio Ivan Šotola, koji je u zajedničkoj utrci seniora, juniora i veterana s najvećim brojem vozača na startu osvojio prvo mjesto u kategoriji juniora. Zapažen nastup ostvarila je i kadetska ekipa Vinkovačkog Sokola, koja je u ekipnom poretku osvojila prvo mjesto. U tom pothvatu Anton Antolović ugradio je pojedinačno srebro, Antonio Božić broncu, dok je Matej Jurec bio šesti. Sutra će prevladavati sunčano vrijeme. U prvom dijelu dana u unutrašnjosti magla i niski oblaci koji se mogu i dulje zadržati. Najniža jutarnja temperatura zraka od minus 8 do minus 4, najviša dnevna između 1 i 7 stupnjeva Celzijevih. Toliko u vijestima, ostanite uz naš program. Hvala za pozornost. Doviđenja.
Prva tema donosi nam i vrlo lijepe vijesti, a lijepe vijesti stižu nam iz udruge Bubamara. U samo 3 dana Bubamarci su dostigli cilj kampanje za uređenje prostora Bubabara. S obzirom na ovaj uspjeh i preostalih 20 dana kampanje odlučili su i na korak dalje. U studiju pozdravljam predstavnice udruge Ivanu Strinić, dobro nam došli. Hvala. Te Željko Šnur, dobro nam došli također. Evo uistinu lijepe vijesti. Stižu iz udruge Bubamara. Jeste li očekivali ovako jedan velik odaziv, jedan velik uspjeh već ovako rano? Pa jesmo očekivali i očekivali smo da ćemo prikupiti ta sredstva, ali ne u roku 3 dana. Prikupili smo više od 101%. Kampanja znači je uistinu se pokazala kao pun pogodak. Kako je to sve krenulo? Jesu li možda očekivanja, znači očekivalo se da će se ispuniti, ali ovako kratak rok, je li to tko očekivao? Pa ovako kratak rok nismo očekivali. Obzirom da smo postigli cilj, sada podižemo limit za dodatnih još 5000 dolara, koji se nadamo da ćemo isto ubrzo i ostvariti. Za one možda koji još uvijek ne znaju o čemu se tu zapravo radi, malo da upoznate i te gledatelje, iako vjerujem da dosta Vinkovčana je upoznato s ovim. Pa, udruga Bubamara i tim Bubamare odlučio je zaposliti osobe s Downovim sindromom i druge osobe s poteškoćama u razvoju time što bi se otvorio Bubabar. Za spomenuti, to bi bio prvi takav kafić u Hrvatskoj? Da, tako je. Potaknutim iskustvom gdje su naši nadređeni i voditelji Bubamare bili u posjeti Škotskoj. I tamo su vidjeli takav oblik zapošljavanja, odlučili su pokrenuti takvu kampanju i kod nas. Koliko sam ja upoznat s time, čuo sam da kad su bili u Škotskoj vidjeli su da zapravo to prilično dobro djeluje, čak u tolikoj mjeri da kada se otvorio taj prvi kafić u Škotskoj, da su svi ostali vlasnici kafića počeli, znači, pokušavali zapošljavati osobe s Downovim sindromom ili druge osobe s nekim poteškoćama. Pokazalo se i tada to kao pun pogodak. Mislite da će to uspjeti i kod nas? Pa ja sam 100% sigurna da hoće, jer i naši građani su pokazali da podržavaju našu ideju. Evo vidimo i po slikama što se prikazuje upravo. Kadrovi, znači ovo je na pješačkoj zoni. Tako je. Za vrijeme adventa Bubabar postoji. Da, Bubabar sad za vrijeme adventa postoji. Eto, za naših 5 članova sa Downovim sindromom dolaze od 3 do 4 sata svakodnevno volontirati i bit će adekvatno plaćeni za svoje poslove. Iako su se dobro snašli u tim poslovima i ništa im ne predstavlja problem što se tiče Bubabara. Vidimo po kadrovima i građani su očito prihvatili to sve. Jesu, da, pozitivno su svi reagirali i čak nas zaustavljaju i pitaju kako bi oni mogli sudjelovati. Svaki oblik financijski može se uplatiti na žiroračun udruge Bubamara ili putem platforme crowdfunding gdje je Indiegogo. I svaki oblik financijski ili medijski je dobrodošao. Ljudi su sve to prihvatili, sviđa im se. Rekli smo sada, znači se prikupio se dovoljan iznos za uređenje bara. Za što bi se zapravo usmjerio ovaj iznos nakon ovog? Ovim putem bi se htjeli zahvaliti gradu Vinkovcima koji nam je omogućio prostor u centru grada od 500 kvadrata. Prostor kuglane. Za početak planirani ovaj iznos prikupljen je za početno uređenje, znači stolarija i uređenje za početak tog prostora koji se obzirom na vremenske uvjete planira do proljeća i realizirati, pa bi se tada nastavljale skupljati i dalje određena sredstva da bi se taj projekt pokrenuo u potpunosti, da bi se sve moglo do kraja opremiti, urediti i početi s radom. Što vama kažu članovi Bubamare, kako se njima to sve sviđa? Članovi su presretni, prezadovoljni, jednostavno toliko su zahvalni, žele raditi jer sami znaju da žele biti na tržištu rada, žele sami zaraditi jer gube pravo na svoju osobnu invalidninu dok su svjesni ako se uključe u tržište rada, ali oni žele... Svojevrsni je to rizik za njih, znači? Za njih da,
ali oni žele raditi i žele doprinijeti društvu i tako na taj način pokazati da su oni spremni i sposobni raditi. I na ovom adventu to pokazuju, koliko im znači ovaj rad na adventu sada što imaju priliku zapravo pokazati da mogu raditi? Puno im znači. Zato bez obzira na ove vremenske uvjete, na hladnoću, jednostavno uspiju odraditi 2 do 3 sata, oni su presretni što uopće rade i ljudi su to stvarno odlično prihvatili. Udruga Bubamara tako se uhvatila u, ajmo reći, koštac s tržištem rada. Mnogo je zapravo problema za osobe s poteškoćama na tržištu rada. Da. Koliko mi je zapravo teško pronaći zaposlenje, koliko su zapravo poslodavci spremni nekoga takvog zaposliti? Pa jako im je teško. Evo sam time što je kolegica rekla, tko ostvaruje osobnu invalidninu gubi je prilikom zaposlenja. Oni nju mogu zamrzniti, ali te osobe prilikom zaposlenja, one i dalje ostaje osobe sa invaliditetom. Teško im se zaposliti i oni žele pridonijeti ovoj našoj zajednici i osjećati se korisno. A mi smo im to pružili sada i evo nadamo se da i vjerujemo u to da će oni svoju prvu plaću koju dobiju lijepo provesti blagdane sa svojim obiteljima. Korisna je svakako i Bubamara za vinkovačko društvo. Moramo reći isto da možda isto mnogi ne znaju da zapravo Bubamara pomaže mnogima da se zaposle preko nje. Tako je, da. U našoj udruzi mi zapošljavamo osobne asistente, asistente u nastavi i preko javnih radova dosta. Pomoć u kući, njega. Podigla se mnoga medijska buka oko ovog prvog kafića. Moram još jednom pitati, kakva su bila očekivanja kada je to sve krenulo? Je li se uistinu moglo očekivati da će tako brzo se sve to ispuniti? Pa nismo baš očekivali, vjerovali smo da će sve ići po planu i programu i vjerovali smo u tim Bubamare. Kakva su mišljenja bila među članovima Bubamare? Pa svi su presretni, svi žele u biti raditi danas sutra u tom našem baru. A kada je to sve kretalo, kakva su bila njihova očekivanja? Jesu li mislili da će se to uistinu ostvariti? Pa jesu, zato što smo mi njima to predstavili kao dobar projekt. To nije preko noći prošao, nego tim Bubamare je dugo razmišljao i odlučivao o tome kako će u biti krenuti sa radom i u biti su svi to prihvatili obje ručke. Svi su se i pripremali, zato vježbali. Vježbali su proteklih par mjeseci, su članovi u prostorijama udruge, svaki dan dolazili, kuhali kavu, pripremali se, sada im je ovo na adventu da pokažu što su do sad naučili, što oni mogu i što oni znaju. Mnogo vam hvala na gostovanju i istinu što ste nam prenijeli još jednom ove lijepe vijesti. Evo i za kraj možete samo još jednom poručiti našim gledateljima kako se još uvijek mogu uključiti u ovu akciju. Pa svaki oblik pomoći je dobrodošao, znači financijski, uplatom na račun Bubamare, uplatom na Indiegogo račun, svaka podrška nam je dobrodošla. Puno vam hvala i sretno dalje. Hvala vam. Hvala vam. Novinar, urednik, putopisac, teško je nabrojati sve čime se u dugoj karijeri bavio Goran Milić. Mlađim naraštajima najpoznatiji po putopisnim emisijama u kojima je na specifičan način gledatelje upoznavao s načinom života u zemljama diljem zemaljske kugle. Prilikom svojeg posjeta Vukovaru razgovarao i s ekipom Vinkovačke televizije. Gospodine Miliće, lijep vam pozdrav odmah na početku. Prepuni ste iskustva, mnogo toga je iza vas. Možete nam možda reći što vam je bilo u cijeloj vašoj karijeri najbolje, najugodnije raditi? Najugodnije mi je bilo što sam 46 godina, evo sad se ovih dana puni, točno 46 godina radio, manje više isti posao. Dokazujući da ako neki posao voliš, možeš raditi taj posao cijeli život. Kad bi se ponovo rodio, sigurno ga ne bi izabrao i sigurno ne bi ponovo radio isti posao cijelog života. Jer koliko god novinarstvo bilo svestrano i danas govorite o privredi, sutra govorite o medicini, onda o veterini, onda o novcu, onda o sirotinji, onda o bogatima, iz jedne zemlje, druge zemlje, jedan jezik, drugi jezik,
Opet je to jedan isti zanat, novinarstvo. I mi kao univerzalne neznalice imamo tu sreću da imamo iluziju da sve znamo, da smo svuda bili, ali nije točno, ne. Mi mlađi vas posebice pamtimo po vašim putopisima. Je li to forma gdje se dokazuje zapravo pravo novinarstvo, pravi novinar? Ne, pravo novinarstvo su vijesti. Vijesti ekskluziva i tumačenje vijesti. Dakle, da vi otkrijete vijest, da imate tu vezu, tu sreću ili to znanje, da budete prvi koji je otkrio vijest i da tu vijest znate protumačiti, a ne samo je šturo ispričati. Ispričati je šturo. Vrijedi za neki format, za TV dnevnik. Nemate vi šta sad dodavat, solit, davat vaše mišljenje u TV dnevniku. Ali ako radite novinarstvo u novinama ili u tim posebnim televizijskim emisijama gdje se traži autorski stav, e onda naći vijest, biti ekskluzivan i najbolje rastumačiti, to je kruna. To je kruna, to se događa rijetko, ali eto, imao sam ja neka razdoblja kad sam i to radio po godinu dana, dvije godine. Postoji li ikoji kutak planete da niste bili tamo ili gdje ste možda posebno baš htjeli otići, a niste imali priliku? Htio sam ići u kino, ali s kamerom. I nisu mi dali, jednostavno nismo se dogovorili da me puste snimat. Jednostavne stvari, ja sam htio otići kod neke obitelji bi dva, tri dana, vidjeti kako oni žive, kakav je odnos u obitelji, kako zarađuju, kako troše novce, šta su im vrijednosti. Nisu htjeli dati, kaže snimajte pripreme za olimpijadu. Pa rekao, dobro, to imamo mi sportske ekipe koje će snimati pripreme za olimpijadu, mene zanima život u Kini. Evo vi mi odredite domaćine kod kojih ću biti. Ne. Ne, nismo se složili, pa onda ovako turistički baš me je i mrzilo ići. I nisam bio u Južnoj Africi, eto, volio bi, ali ne baš da umirem za Južnom Afrikom. A ovo drugo gdje sam htio ići, to sam bio. Koje zemlje su vas se posebno dojmile, možda ljudi? U Aziji nisam azijski tip, ali nekako najbolja kvaliteta života je u Južnoj Koreji. Ljudi kažu u Japanu, nije u Japanu, zato što u Japanu se užasno malo radi za užasno malo koristi. Mislim, vi radite 12 sati dnevno, vi radite vikende da bi imali stan u 40 kvadrata sa suprugom i dvoje djece, mislim, i smatrate se bogatim čovjekom u 40 kvadrata. Kod nas svaki nezaposleni ima 100 kvadrata i uopće se ne mirujem s njima. Sa onim bonzlicama od hrane koje su ukupno 20 kalorija, mislim, koje su skupe ko vrag, u malim autima po Japanu, a skupim benzinom, ne. Koreja je zemlja po mojoj mjeri u čak ne ni Singapur, koji je preorganiziran, prenabijen, previše ljudi na malom prostoru i Hong Kong, uzbudljiv, ali nije za život. Oto ne obiteljski život. U Južnoj Americi to je zauvijek bila Argentina, Urugvaj. U Europi, rekao bih, Francuska. Ja sam francuski džak, pa sam malo emotivan, ali tako ta povijest, taj Pariz, to meni izgleda nekako blisko. Blisko i razumljivo. Što se tiče kvalitete života, Hrvatsku ubrajam u prvih 20 zemalja, statistički, ekonomski, kulturno, sportski i tako dalje, ona je negdje 50-ta, ali što se tiče kvalitete života, u prvih 20. Obišli ste mnogo toga, no ipak se uvijek vraćate u Hrvatsku. Je, pa dobro, ja sam rođen u Zagrebu, roditelji su mi Hrvati iz Dubrovnika i Slanog i živio sam ipak najveći broj godina svog života u Hrvatskoj. Ja sam živio u Bosni 7 godina i u Srbiji 20 godina, Americi 5, Francuskoj 5, Engleskoj, Južnoj Americi, tako. Zbroji se i dođete do 71 koje punim idućeg mjeseca. Da, bili ste, kao što ste rekli, i u Americi, imali ste tada priliku i raditi s poznatim njihovim ličnostima, američkim predsjednicima. Koliko je to utjecalo na vašu karijeru, na vaš rad, koliko vam je to sve značilo? A ne znam, to se diže velika fama oko tog intervjua u Bijeloj kući sa predsjednikom Amerike, Jimmy Carterom ili ovim starim Bushom. To su protokolarni intervjui. Znate, to oni daju ili određenom mediju, ili daju pretposjet neki, ili da dolaze iz te države čija je televizija, ili on ide u tu državu. Tako da ti
intervjui nisu suštinski. Dobiti intervju na ime, to je beskrajno rijetko. To je mogao dobiti Walter Cronkite i možda još jedan, dva u svijetu i to je sve. Uglavnom se daje mediju i državi. Nije to nešto posebno. Često u svojim intervjuima spominjete upravo Voltera. Je li on možda vaš uzor? Walter Cronkite? Pa je na neki način. Nije, zato što sam ja isto sada u nekoj poziciji nekog dedice koji nešto moralizira i koji tako, eto, želi dobro, a tužan je kad su loše vijesti. Tako, eto, u tim godinama sam sa tim svjetonazorom. Naravno, to je za Ameriku već zastarilo i nikad se neće pojaviti Walter Cronkite. Već se Larry King kao stariji, malo oštriji, malo zločestiji, premda je on puno bolji od ovih mlađih intervjuera, jel, od Kristijan Amanpour i od ovih, jer to su jednostavno generacijske razlike. Ali Cronkite bio mi je ovako beskreno simpa i pokupio sam par štosova od njega, da. Spomenuli ste, dio života ste proveli u Francuskoj, tamo ste i naučili, naravno, ili usavršili francuski jezik. Ako se ne varam, dio svog života ste proveli u Engleskoj i to radeći kao običan fizički radnik, tamo ste naučili engleski jezik ili usavršili možda? Da, i to slabije sam naučio nego francuski, jer cijela stvar u jezicima je da ih učite dok ste mlađi. Tad naučite naglasak i tad govorite izvanredno. Naravno, ja sam završio s francuskim jezikom u 12. godini, kasnije ga nisam baš previše usavršavao. Ali to je bila takva škola da francuski koji sam tada govorio i danas je pravilniji nego što možda 90% Francuza govore. Jer sve se promijenilo i oni su se internetizirali. I tako da danas mladi Francuzi govore isto kao ovi naši. E, ču, stari, ono, jel, ono, da, i u tramvaju slušam, oni se međusobno razumiju, ja ništa ne razumijem, jer ta rečenica nema ni početak, ni kraj. Tako sad i Francuzi govori. Onda kad ja govorim taj staro francuski, jel, onda su oni beskreno impresionirani, kaže, pa, ho, mi ne učimo u školi, ovo je, jeste vi književnik? Rekao, ne, jer se tako govorilo. Tako da je francuski uopće dao uvijek savjet, danas se mora znati engleski, i treba ga naučiti čim prije. Dakle, djeca kako uče od 2 godine govoriti jednu godinu i počnu tata, mama, tako bi trebali engleski, ništa im se neće pomiješati hrvatski i engleski. I trebali bi znati engleski svaki dan da nauče jednu rečenicu. Do 12. godine bi znali engleski ko Englezi, a to je prednost u životu odmah 20%. Odmah 20%. Pri čemu na domaćem terenu znanje domaćeg jezika, hrvatskog jezika, je također prednost 20%. Znate, vi možete biti sjajan doktor, liječnik, vrhunski, i onda dođete, i ono, muž, tuc, latinski, nešto, nemate, jednostavno ste u toj medicini ostavili život, tu ste sve oko tih organa, oko toga, ne znate govoriti. To vas diskvalificira u napredovanju, u svemu. Dakle, govoriti hrvatski i engleski za svakoga čovjeka, stanovnika ove države bi trebao biti ulaz u život, putovnica za život bez koje nema pokušaja napredovanja. Nećete, možete biti samo neka iznimka, možete biti nogometaš i znat 3 rečenice i igrat fantastično i biti bogat čovjek i slavan čovjek, ali to je nogometaš, to je vrlo malo. Malo o ovom vašem nepoznatom periodu života što sam spomenuo, radili ste kao fizički radnik, mnogi vas znaju, zapravo svi vas znaju kao poznatog televizijskog novinara, urednika. No vi ste zapravo prije bili spremni raditi sve, je li to možda problem kod današnje mladeži? Definitivno, pa to se smatra sramotno. Ko radit će fizički, nosit će tamo vreće, od malih nogu nosit će novine, vid njega, ide tamo, šta si gladan, gladan para, ne da ti tata i tako dalje. Uvijek smo mi u tom smislu prokleti. Ove razvijene države koje imaju jednu stabilnost, gotovo na sjeveru Europe, to je... Ulazimo u vaš CV i kad vi napišete da ste čuvali ovce ili da ste nosili mlijeko, to vam piše u vašoj poreznoj kartici koja postoji od 12. godine. Kad vas primi na posao i kad vidje da ste od 12. godine radili, vi imate prednost. Vi imate prednost, naravno imate neku diplomu, neko znanje, drugo, ali ono što ste radili fizički, to je kod svakog poslodavca prednost, jer imate radne navike, od 12 godina ste naučili imati obavezu, nešto raditi. I to je velika prednost. Kod nas je to sramota,
Kod nas čovjek koji recimo diplomira ekonomiju ili nešto, nikad neće napisati da je u mladosti čuvao ovce, jer se to smatra sramotom. A u Švedskoj se to smatra prednošću. Koliko smo po tom pitanju zaostali zapravo za tim europskim? Zaostali, drukčiji smo. Nema zaostalih i nezaostalih naroda. Samo su narodi drukčiji. Jedni misle da je najveća sreća u životu namiriti sudbinu svoje djece, dakle, djeci kupiti stanove, auta, školovati ih na skupim sveučilištima, ako ne ide na državnom, nek ide u privatni, i zaposliti ih. E, kad su i namirili djecu, onda su ljudi u Hrvatskoj sretni. I oni smatraju da su uspjeli u životu. Kod Šveđana, Norvežana, oni smatraju da su sretni ako su osigurali mirnu vlastitu starost, a djeci dali pristojan štart u životu, dakle, dobro obrazovanje, ne auto, jer im nikad neće kupiti auto, ne stan, ne do Bože stan, naslijedi ga kad ja umrem, ali stan se moraš izboriti sam. I ta razlika čini sve, ta razlika čini da su kod njih samostalniji, ranije sazrijevaju. Kod nas djeca sazrijevaju mentalno 18 godina da su pametniji od roditelja, ali nisu pametniji da odu od kuće. Nego mama i dalje pegla i kuha, ali su oni pametni od roditelja, jer oni više znaju na internetu. Ta razlika tamo ne bi mogla. Čim pokaže da si pametan, onda idi u svoj stan i radi i pokaži da si pametan. Jel? To je ta razlika vrlo bitna. Doduše, ima kod nas te ljepote biti sa djecom, pa poslije biti i sa unucima, nema ljepšega. Ali na ovom socijalnom i ekonomskom planu to je štetno. Je li to možda previše ugrađeno u hrvatski mentalitet? Može li se to promijeniti? To je ugrađeno u mentalitet svih katolika i svih pravoslavaca. A kontramentalitet je ovih protestanata. Tako da svi katolici od Argentine do Italije, Španjolske, Hrvatske tako rade s djecom i unucima. I svi pravoslavci do Rusije tamo to isto rade, a sve ovo što je Švedska, Njemačka, Švicarska, imaju drugi pristup. Prošli ste mnogo toga, proputovali ste gotovo cijeli svijet. Je li vas u nekim trenucima bilo strah, je li došlo do nekih nezgodnih trenutaka na vašim putovanjima? A bilo, ali to vam se može dogoditi svuda, mislim, bilo. Ono, zaustavljali su nas, vozili su nas u policijske stanice, hapsili nas, uglavnom zbog tog snimanja, imate li dozvolu, nemate li dozvolu. Neki nadobudni koji su mislili da oni trebaju uređivati društvo, neki opet koji su imali po njihovim zakonima pravo da nas pitaju. Onda su nas iznenađivali, recimo, stvari da u Americi si mogao sve snimati, bilo gdje, osim dvije stvari. Privatno vlasništvo, to bez dozvole ne ide. I drugo, ne vojni objekti, to nije bilo zabranjeno, nego negdje gdje ti možeš imati koristi. Pa onda recimo New York, ako staviš stativ, onda ti naplate. Jer ako držiš iz ruke, onda ti ne naplate. Zašto? Zato što se vijesti mogu snimati iz ruke, pa vijesti se naplaćuju, ali ako ti staviš stativ, ti praviš dokumentarac, ti praviš film, ti ćeš na tome zaraditi, e, Boga mi, onda grad New York hoće svoju pinku, jel? Gospodine Milićev, još pitanje za kraj, samo možda poruka za današnje mlade. Za mlade, ne oslanjajte se na roditelje, i na državu, jer možda ćete dobiti, obično dobijete, ali nećete trajno dobiti. Bićete uspješni samo s onim što sami napravite. Dok studirajte, radite u onoj djelatnosti koju studirate. Vježbajte. Strukovne škole, srednje. Ako radite strukovno, naučite taj neki zanat koji se vezuje za strukovnu školu. 4 godine idete u srednju strukovnu školu, i ne znate biti zavarivač, katastrofa. A vi učite školu i naučite kod nekog majstora biti zavarivač, imate 10.000 kuna plaće, prve plaće. Pa znate, novinari dok dođu do 10.000 imaju najmanje 20 godina staža. A vi imate odmah. Naučite uvijek neko zanimanje. U svakom zanimanju, ako ste u prvih 5%, živjet ćete pristojno. Ako naravno 5% je samo 5%, ne mogu svi biti. Ako ste prosječni,
naučite još jedno zanimanje. A ako ste ispod prosječni, jer ima naravno ispod prosječni, nije to nikako sramotno, onda naučite tri zanimanja. Pa kad znate tri ispod prosječno, vrijedite kao jedan od onih 5%. I vi u stvari tri znanja kombinirate, skupite tri dohotka. I rado vas poslodavac prima. Ovako, ako ste ispod prosječni u jednom znanju, ne. Eto, to je moj savjet. Dakle, što ste ispod prosječni, morate imati više ispod prosječnih znanja, kombiniranih. Ne moraju biti ista. Možete kombinirati matematiku i glazbu. Vidite kako izgleda fantastično. Ali, ako ste vrhunski u 5%, onda se posvetite tome i bit će okej. Ali nisu svi vrhunski i ne treba biti nikakva depresija ljudima koji su prosječni ili ispod prosječni. Oni samo moraju diversificirati svoje znanje. Puno vam hvala na današnjem razgovoru. A nakon Gorana Milića idemo u Vukovar. Vukovarski festival igre i smijeha održat će se i 5. godinu u organizaciji Udruge za osobe s intelektualnim oštećenjem Golubica Vukovar. U studiju pozdravljam njihove predstavnike Ivanu Azenić-Dubravčić, dobro nam došli. Hvala. Te Dejanu Kojić, također, dobro nam došli. Hvala. Evo, možemo odmah na početku reći o čemu se zapravo radi. VUFIS ili Vukovarski festival igre i smijeha održava se već 5. godinu za redom. Već je postala tradicionalna manifestacija koju organizira naša udruga, a cilj koje manifestacije je da korisnici udruga i ustanova koje skrbe osobama sa intelektualnim oštećenjem sa područja Vukovarsko-srijemske županije imaju mogućnost prikazati javnosti ono što radi tijekom godine u svojim radionicama. A radi se mnogo toga tijekom godine? Tijekom godine, kako naša udruga, tako i sve ostale, ja vjerujem, koje će nastupiti ove godine, radimo puno. Radimo puno što kroz naš poludnevni boravak, znači imamo ugovor sa Ministarstvom socijalne politike i mladih za 19 korisnika i imamo ugovor za organizirano stanovanje uz podršku za 15 korisnika. Naši korisnici u organiziranom stanovanju su osobe o kojima skrbimo 24 sata dnevno. O njima skrbimo u 4 stana, 2 stambena objekta sa 4 stambene jedinice koje smo kupili i stekli u svoje vlasništvo, dok poludnevni boravak provodimo u prostoru grada Vukovara. Svi oni svoje slobodno vrijeme provode u radionicama poludnevnog boravka. Da se malo vratimo na ovaj festival, kako je to bilo prijašnjih godina? Prethodnih godina ovaj 5. festival, znači prethodnih godina svake godine sve veći broj sudionika imamo. Ove godine nam 9 udruga i ustanova sudjeluje na festivalu, tako i prijašnjih godina. Znači, bit je da svaka ta udruga i ustanova, njihovi korisnici do duše, prikažu ono što su naučili. Programi su kratki, programi traju od 5 do 10 minuta, obzirom da ih je puno, da ne bi ukupan program trajao predugo i bio na kraju krajeva i zamarajući, jel? Iza toga je predviđen zajednički domjenak i prethodnih godina je bilo tako, jer taj zajednički domjenak zapravo je vrijeme kada se korisnici međusobno druže i razmjenjuju svoje iskustva. Kakva atmosfera vlada među članovima? Je li sve spremno? Naravno, znači ja sam voditeljica poludnevnog boravka. Svakodnevno u poludnevni boravak dolazi 19 korisnika plus korisnici iz organiziranog stanovanja. Znači svakodnevno kroz razne radionice mi se pripremamo za sutrašnji VUFIS. Znači uključujući kreativne radionice gdje smo puno radili i vrijedno tokom cijele godine i izradili mnoštvo božićnih ukrasnih predmeta koje ćemo prezentirati na našem izložbenom štandu. Također smo kroz glazbene radionice usvajali i uvježbavali igrokaz s kojim ćemo se sutra predstaviti i plesnu koreografiju koju pripremamo sa mažuretkinjama grada Vukovara. Odaziv publike prijašnjih godina bio dobar? Naravno, znači u velikom broju što gosti, što roditelji se odazovu na naš poziv. Očekujete tako i ove godine, sutra? Naravno, ove godine očekujemo puno više. Ove godine, kako je kolegica rekla,
s našim korisnicima nastupaju i djevojke iz Mažoret kluba grada Vukovara, koje su nam volonterski sudjelovale u pripremama. Znači, broj volontera ove godine nam je nešto što je u odnosu na prethodne godine bitno drugačiji. To je jedna ta bit, Vufisa. Tako je. Znači, što kreativni rad u radionici, to pogotovo u keramičkoj radionici, gdje imamo volontera koji vodi tu radionicu, druge volonterke koji su isto tako sudjelovali u izradi raznih ukrasa, do, dakle, trenerica Mažoret kluba koje su se odazvale u sve svoje obveze, znači to su djevojke koje studiraju, koje idu u školu, u sve svoje obveze one su ipak našle prostora i došle s našim korisnicima vježbat. Što one kažu? Zašto dolaze? Zašto volontiraju? Žele, kažu, da im se sviđa ovoga naš način rada s korisnicima i to im je zanimljivo i stvarno je ovoga, kao što je predsjednica rekla, odaziv stvarno velik. Što Mažuretkinja, što i ovoga drugih osoba s područja grada. Koliko znači to samim članovima? Pa znate šta, u pravilu se naše korisnike onako gleda, više drži ih se po strani. Znači, sama ta činjenica da su te djevojke došle u naš prostor, da su se one s njima upoznale, da su provele s njima određeno vrijeme, dovoljno vam je da se i oni osjećaju opuštenije, prihvaćenije, a i one da ih gledaju nekim drugačijim očima. Ono što je bitno u svemu je to što osim činjenice volontiranja, naši korisnici postižu viši stupanj socijalizacije, dakle veću komunikaciju sa drugim članovima lokalne zajednice i to je jedan od ciljeva Vufisa. Dakle, da se međusobno povežu kako korisnici između udruga i ustanova, tako isto i osobe koje nam priđu, bilo volonterski, bilo dođu kao gosti, kako god. Znači, naši korisnici imaju mogućnosti postizanja tog višeg stupnja socijalizacije. Volonterima još malo o tome, znači bit volontiranja. Koliko su mladi danas spremni volontirati uopće? Pa nas je ovo iznenadilo. Da, jer mi shvaćamo i to kako mladi, tako i stariji i odrasli. Svi mi imamo svoje obveze. Nije za zamjeriti da vam neko naš poludnevni boravak radi samo prije podne. Da se ne ograničimo možda samo na mlade, nego ima li možda i starijih volontera? Ima. Čak i umirovljenika. Naravno. Jel? Da. Voditelj kreativne. Da. Gospodin koji vodi ovoga keramičarsku radionicu je umirovljenik, ali znači svakog ponedjeljka dolazi na keramičarsku radionicu i zajedno sa našim korisnicima, znači oblikuju glinu i rade, izrađuju, odnosno oblikuju razne uporabne i ukrasne predmete. Tako da nema granice, nema dobne granice, da li su to djeca ili su to odrasli ili su umirovljenici. Djevojka isto tako koja je prišla, ona je radnica, uposlenica. Tako da zapravo najveći problem je vrijeme. Nezgodno vam je prije podne odvojiti svoje slobodno vrijeme i doći volontirati i raditi s našim korisnicima. To je bio malo problem i sa ovim uvježbavanjem, jer zapravo ekipa se skupila samo, mislim, dva puta. Trenerice su dolazile češće, oni su dva puta probali. Vidjet ćemo kakav će to program biti. U konačnici bit će sigurno dobar, jer bit nije samo dobro izvesti u nekakvu plesnu točku. Bit je i to zajedništvo. Bit je i to prihvaćanje, i zajedništvo, i suradnja, i sve ostalo što tim dobijemo. Koliko im možda znači svi ti nastupi kad vide da je zapravo i publika došla zbog njih? Pa ja vjerujem da njima jako puno znači. Ipak zato uvježbavaju se. Naravno, vrijedno smo radili, kako sam rekla, tokom cijele godine i njima to jako puno znači i pogotovo odaziv sami. Imaju li gdje još osim na Vufisu priliku prezentirati svoje vještine? Ove godine nije održan inkaz. Da. Znači, trebalo je biti u četvrtom mjesecu u Zagrebu u kazalištu Trešnje. Obično bude invalidsko kazalište mladih. Tako da mi u pravilu nastupimo sa tim dramskim programom na inkazu i na našem Vufisu. Što se tiče samog područja naše županije, nema nigdje dalje. Iz tog razloga mi iz godine u godinu i idemo ponovno s takvim programom, jer recimo neke druge udruge, dakle Zvijezdica iz Gunje, Gradsko društvo Crvenog križa, Golubovi i Županje, to su sve udruge s kojima smo mi u kontaktu stalno. Buba Mara iz Vinkovaca. A Centar Mala Terezija ove godine, nažalost, ne dolazi i ne sudjeluje.
naša škola Vukovarska Josipa Matoša, Vukovarski leptirići udruga. Dakle, to su sve udruge koje vrijedno rade tijekom cijele godine, ali za sada smo mi jedini koji smo krenuli u tu neku priču iz godine u godinu da ne prezentiramo samo svoj rad, nego ipak damo priliku svima. Tako da na jednom mjestu možete vidjeti, ponavljam, kratke programe, ali za te kratke program te osobe se moraju pripremati jako dugo vremena. Znači, bar dio njihovog rada, što, kažem, što plesnog, što na štandu njihovog kreativnog rada, treba puno, puno truda, puno rada da bi vi vidjeli taj mali segment. Puno vremena treba biti uloženo i truda, naravno. Znači, možemo reći zapravo da WUFIS i pojačava tu suradnju između udruga. Tako je, tako je. Za sada, osim takvog, znači, dramskog, glazbenog nekakvog nastupa, priliku imaju samo na WUFIS-u sve udruge, sve, one koje nam se odazovu, naravno, prikazati na jednom mjestu istovremeno. Što se tiče drugih, ajmo reći, komunikacije, druge komunikacije, jedino nekakva sportska natjecanja smo još imali. Isto tako u suradnji sa nekim drugim udrugama i ustanovama, najviše na razini, bilo to natjecanje stare olimpijade, stari olimpijski sportovi, bilo to stolni tenis, nekakva Intel Ping Liga koju smo osnovali sa malom Terezijom, Županja je bila. Sudjelovali smo na specijalnoj olimpijadi ove godine. Znači, na nivou županije sportska natjecanja još i da. Ali ovako nešto gdje možete vidjeti neki drugi njihov oblik rada, kulturni, ajmo to reći. Za sada, tako je, za sada samo WUFIS. Što nam slijedi nakon WUFIS-a? Radionice i dalje rade? Radionice rade svakodnevno, znači svakodnevno, kao što sam spomenula, znači svakodnevno imamo radionice, korisnici dolaze, to je ono što je svakodnevno i ustaljeno, tako da s tim nastavljamo i dalje. Hvala vam na današnjem gostovanju. Evo i za kraj još jednom možete pozvati sve zainteresirane. Kada to da dođu? Gdje? Tako je. Svi koji imaju vremena, koji imaju volje, koji bi htjeli pogledati kako to izgledaju nastupi osoba s intelektualnim oštećenjem sa područja naše županije, mogu doći sutra u 17.30 u Hrvatski dom Vukovar. Hvala vam još jednom na gostovanju. Hvala vam. Hvala vam. Međunarodni dan volontera obilježava se svake godine 5. prosinca. Cilj obilježavanja je sve aktivnosti volontera i njihov dobrovoljni rad učiniti vidljivim na lokalnoj, nacionalnoj i međunarodnoj razini. Tim povodom i Gradsko društvo Crvenog križa Vinkovci provelo je svoje aktivnosti u Vinkovačkom srednjoškolskom centru. Glasnije za humanost, volontiram, mijenjam svijet. Jasne su poruke koje šalju volonteri i učenici vinkovačkih srednjih škola. Kombinacija mladosti i dobre volje, recept je koji pokreće svijet. Na nagovor sestre prije 2 godine volontirati je počela i Katarina. Niti jednog dana od tada nije požalila. Dapače, u svakom trenutku uživa. Tuđa sreća postala je tako i njezina. I stvarno što se kaže, volontiranje mijenja svijet. To je stvarno istina. Mi mislimo da smo mali, da ćemo, ako pomognemo jednom čovjeku, da nećemo pomoći milijunima, ali ako tom čovjeku pomognemo, to je zapravo dovoljno. Pomoći jednom čovjeku i više je nego dovoljan razlog za sreću ovim mladim ljudima. Želim pomoći drugim ljudima u problemima i to je jako poučno za dalje. Nema volontiranje samo društvenu notu korisnosti. Nerijetko odrađeni volonterski sati prevagnuju na kasnijim razgovorima za posao. Za njih je to svakako neki osjećaj njihove zadovoljstva samima sa sobom, ispunjenja, recimo, motivacije i slično, a u budućnosti im, recimo, volontiranje u nekoj organizaciji može, recimo, pisati u njihovim životopisima i slično, pa će im to sigurno osigurati bolji pronalazak zaposlenja jednog dana. Mala grupa ljudi uistinu može promijeniti svijet, a to je ono što ih svakodnevno vodi. Volonteri ili moderni heroji današnjeg doba obilježili su svoj dan diljem zemaljske kugle. Niz aktivnosti organizirao je i Vinkovački Crveni križ u srednjoškolskom centru. Tribina Glasnije za humanost, volontira, mijenjam svijet, potom i radionica Stavovi ovisnosti. U Crveni križ učlanjeni su ovom prigodom i novi volonteri, a trenutačno ih u bazi ima oko 400 aktivnih. Brojka je zadovoljavajuća, a još više njihov angažman. Posebnu hrabrost pokazali su upravo volonteri najistočnije županije za vrijeme velikih poplava i migrantske krize.
Zaista možemo s ponosom reći da su naši volonteri poznati ne samo u okviru grada Vinkovaca ili Vukovarsko-srijemske županije, nego i na razini cijele Hrvatske. I pokazali su se kao izuzetno važan oslonac cijelog sustava zaštite i spašavanja, odnosno danas civilne zaštite. Ovi mladi ljudi svoje slobodno vrijeme ulažu za bolje sutra svoje zajednice, a vode se samo jednom zajedničkom misli. Pa da pomognem nekom kome je pomoć potrebna. A u razdoblju između 15. studenog i 15. prosinca obilježava se mjesec borbe protiv ovisnosti. Povodom toga i mi vam poklanjamo nekoliko majica, evo kao što možete vidjeti ovakvih primjeraka. Sve što trebate učiniti je nazvati na broj telefona 492-865 ili 492-866, kao što vidite na svojim malim ekranima. Mi se i bližimo samom kraju emisije naše. Došli smo i do našeg posljednjeg priloga. Naime, svaka od četiri svijeće na adventskom vijencu ima svoju simboliku. Prva svijeća koju smo upalili, svijeća je nade, ova druga simbolizira mir. Na Vinkovačkom adventskom vijencu u pješačkoj zoni upalili su je predstavnici župe Blaženog Alojzija Stepinca i svetih Čirila i Metoda. Paljenje svijeća na adventskom vijencu kod svakog istinskog vjernika budi posebne osjećaje. Ljubav prema čovjeku, miru, srcu i duši. Vrijeme adventa je posebno vrijeme u kojem smo pozvani razmisliti o sebi i svemu onome što činimo i živimo. Čitavi advent je zapravo poziv na pripravu Isusova rođenja u našim srcima, ali isto tako i na onaj konačni susret s Isusom kada ćemo nakon ovozemaljskog hoda doći, nadamo se, u Kraljevstvo Božje. Paliti svijeću jednu po jednu nedjelju zapravo idemo sve bliže i tom rođenju, odnosno proslavi Isusova rođenja, ali idemo sve bliže onom konačnom susretu s njime. I ovoga puta oko adventskog vijenca okupljeni u molitvi brojni vjernici. Među njima župljan i župa Blaženog Alojzija Stepinca i svetih Čirila i Metoda. Njima je pripala čast upaliti drugu svijeću na adventskom vijencu u središtu Vinkovaca. Molitvom su zazvali svjetlo i nadu s kojom su vjernici uvjereni u pobjedu tame i svakog zla. Svjetlo na našem životnom putu je jako važno, pogotovo što čovjek današnjeg vremena prolazi dosta kroz tamu, kroz sivilo ovoga svijeta i ovoga života. I evo mi kao vjernici okupili smo se večeras ovdje kako bi zapalivši ovu drugu svijeću poručili ljudima da ima nade, da će svjetlo ipak na kraju pobijediti svaku tamu, svako zlo i svaki grijeh što je Isus učinio svojim rođenjem. S tom nakanom upaljena je druga svijeća, a to je ovoga puta učinio 10-godišnji Filip Farkaš iz župe Čirile i Metoda iz Vinkovaca. Za njega je to, kaže, bila posebna čast. Lijepo sam se osjećao, bilo mi je drago što sam upalio svijeću. Prvi put je palim, jako sam sretan. Brojnost okupljenih Vinkovčana u središtu grada potvrda je istinskog vjerovanja u pobjedu svjetla nad tamom i nadu u bolje i sigurnije sutra. A vjerujemo i potvrda organizatorima adventa u Vinkovcima da je ovakav način paljenja svijeće u zajedničku molitvu nešto što svima treba i što ih okuplja. Prvenstveno da se ljudi ovdje nađu, da ljudi budu zajedno i da se stvara ta jedna pozitivna atmosfera, klima, jedno ozračje što nas zapravo na najljepši način pripravlja za Božić. To jeste bio glavni cilj organizatorima adventa u Vinkovcima koji su uz svjetovni ponudili svojim sugrađanima i ovaj duhovni program. Sve je zapravo uvezano u jednu lijepu adventsku priču koju su Vinkovčani prepoznali i svojim odazivom u pješačku zonu ocijenili najvišom ocjenom. Evo, drago mi je da su Vinkovčani prepoznali ovu našu želju, našu ambiciju da napravimo stvarno nešto lijepo u centru grada što će privući ljude, što će ih dovesti da se međusobno druže, da neki način uživaju, posebno evo, zbog naše djece, da zapravo ovaj mjesec, 12. mjesec, bude kao što to i priliči, nekako mjesec radosti, mjesec nekako vedrine, posebno druženja, da u radosti dočekamo evo Božić koji je pred nama i zapravo poželimo jednim drugima bolju sljedeću godinu, bolji život sljedećoj godini.
u što je vinkovački gradonačelnik i uvjeren da će biti. Treća je ovo godina kako se na ovakav način, a svake godine uz bogatiji program, obilježava adventsko vrijeme u Vinkovcima. Na godinu mora biti još puno bolje, da će biti još više sadržaja, da će biti još više ljudi, iako mislim da možemo biti zadovoljni. Na dobrom smo putu, vjerujem da ćemo kroz ove nedjelje do onog našeg završnog koncerta stvarno činiti ugođaj pred Božić kakav je Vinkovci mi zaslužuje. Večer je upotpunjena nastupom vokalno-instrumentalnog sastava Emanuel iz Velike Gorice, među poznavateljima duhovne glazbe, iznimno popularnim sastavom koji djeluje 15 godina i iza kojeg su brojni nastupi, ali i izdani nosači zvuka. Svi sadržaji u pješačkoj zoni bili su mjestom zanimanja građana. Vrata adventske vinkovačke priče mnogi su i ove večeri otvorili. U adventu u Vinkovcima možete uživati večeras još uvijek, a uživati u minutama emisije Tu oko nas možete sutra u isto vrijeme. Lijep vam pozdrav, ostanite i dalje uz program Vinkovačke televizije.